poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Pratite Stisak, emisiju koju donosimo, pregled tjednih događanja u kulturi. Idućih 20 minuta za vas smo pripremili zanimljive priče s nekih od najvažnijih kulturnih događanja u Dalmaciji te obradili neke od najzanimljivijih tema s dalmatinske kulturne scene. Ujedno najavljujemo događaje koji nam tek slijede. Ostanite u Stisak na mreži TV. U Splitskoj galeriji umjetnina otvorena je izložba koja tematizira umjetnički život Podnomarjana u razdoblju između dvaju svjetskih ratova. Ambijent carskog grada bio idealna kulisa za umjetničke ambicije koje su ponekad bile i pretjerane, čemu svjedoči postavljanje Grgura Ninskog na peristilu. Galerija umjetnina planira kroz dva opsežna dvogodišnja projekta obraditi iznimno zanimljivo razdoblje splitske umjetničke scene u vrijeme takozvane prve Jugoslavije. Izložba je zanimljiva, zanimljiva je najprije po materijalu, znači radi se umjetnicima splitskima uglavnom, ali i šire, koji su stvarali između dva rata i u stvari tematizira jedno jako zanimljivo razdoblje, znači splitske 20. godine, i to je prvi dio, jer za godinu dvije planiramo u stvari obraditi i 30. godine, tako da će ta međuratna splitska likovna situacija, a i šire društvena, biti obrađena. Prvi dio svojevrsnog izložbenog diptiha obuhvaća razdoblje od izložbe jugoslavenskih umjetnika iz Dalmacije 1919. do postavljanja spomenika Grguru Ninskom na peristil 1929. godine. Projekt se nadovezuje na rekonstrukciju čuvene prve dalmatinske umjetničke izložbe iz 1908. u galeriji umjetnina 2010. godine. Vrlo se često referira na to razdoblje kao jedno vrlo prosperitetno i napredno razdoblje. Po mnogim pokazateljima u stvari Split u to doba je pokazivao ogromne ambicije i stvarno je vrlo ambiciozan grad, ostao je praktički najveći grad na Jadranskoj obali u novoj državi. Međutim, te ambicije vrlo često nisu pratile rezultate, ali ono, ako sravnimo naše ambicije i tuđe rezultate, Split je uvijek u prednosti. Za posjetitelje je priređen bogat sadržaj. Mogu vidjeti oko 280 radova koji su izloženi u prizemlju i na prvom katu galerije umjetnina u sklopu stalnog postava, a datiraju od 1885. godine sve do 1929. A obuhvaćaju vrijeme koje je i aktualizirano ovom izložbom od 1919. do 1929. Da ne bi bilo zabune, uglavnom predstavili smo odabir radova koji su se svojedobno izlagali u Splitu, koji su nastali u to doba i koji su se mogli vidjeti na određenim izložbenim mjestima u gradu. Pripajanjem Zadra i Rijeke Kraljevini Italiji, Split je postao administrativni, gospodarski i kulturni centar nove države na Jadranskoj obali. Kulturni i umjetnički život dobio je novi zamah, povećao se broj umjetnika u gradu kao i broj izložbi. Međuratni Split posebno je obilježilo prijateljstvo dugogodišnjeg načelnika i kasnije bana doktora Ive Tartalje i svjetski poznatog kipara Ivana Meštrovića. Vrijeme je to i Emanuela Vidovića, Antuna Zupe te mnogih drugih istaknutih Splićana, čija imena i danas odjekuju pod zvonikom Svetog Duje. Ona već je klasična situacija, to je vezano u stvari za Vidovića, koji je i mjera opće splitske likovnosti. Isto tako zanimljivo je pogledati taj opus karikatura. Znači, ono što je zanimljivo za splitsku likovnost je da se još od prve izložbe 1908. a pogotovo u međuratnom razdoblju mnogi umjetnici bave karikaturom, i to na jedan likovno stvarno izuzetno zanimljiv i vrijedan način. Likovnoj živosti Splita u tom razdoblju doprinosili su i strani umjetnici koji su izlagali u gradu. Pored splitskih umjetnika imamo i pojedine strane umjetnike koji su u to doba boravili u Splitu, neki duže, neki kraće vrijeme, i više njih je i organiziralo izložbe, najčešće u umjetničkom salonu Galić, a imamo i radove umjetnika s područja takozvane prve Jugoslavije koji su također izlagali u to doba u Splitu.
Naslov Raskorak između mita i zbilje upućuje na velika očekivanja od nove države i jednako velika razočarenja. Može se sagledavati kroz konstrukciju i nasilno nametanje jugoslavenske ideologije te sraz s već postojećim identitetima. Vrijeme je to u kojem su oblikovani stereotipi koji preživljavaju do današnjeg dana, a po svemu sudeći živjet će i dalje. Galerija tako ovom izložbom nudi pogled u prošlost našega grada koja je na trenutke aktualnija danas nego je bila u doba kada je bila sadašnjost. Šestu obljetnicu rođenja znamenitog hrvatskog slikara Splićanina Emanuela Vidovića, Muzej grada Splita u čijem je sastavu i Galerija Emanuela Vidovića obilježuje postavljanje vijenca na umjetnikovu rodnu kuću na Šperunu. U tijeku burnog trećeg desetljeća 20. stoljeća umjetnost Emanuela Vidovića odražavala je smirenu životnu i osjećajnu ukorijenjenost u svijetu naših primorskih gradova i kuća. Danas, 146 godina nakon njegova rođenja, polaganjem vijenca na umjetnikovu rodnu kuću najmanje je što se može učiniti u spomen velikanu slikarstva. Imati nekoga kao što je Emanuel Vidović, kao svojeg sugrađana, moći gledati fotografije, dokumentarne fotografije u stotine albuma na kojima se on zatekao, uglavnom privatno. Pa to je ogromna priča. To je nenadoknadivo, to je nešto čega se nikad nećemo zasititi, jednako kao niti njegovih djela. Muzej grada Splita u čijem je sastavu Galerija Emanuel Vidović svake godine obilježava ovaj datum. Tako su već počele pripreme za skorašnju 150. obljetnicu njegovog rođenja. Trudimo se, krenuli smo sa radovima 15. 15. Počeli smo raditi inventar, ne onoga što mi imamo naravno, kao memorijalni muzej, nego svega onoga što imaju drugi muzeji i drugi privatnici. Moram reći da ide dosta teško, pogodite zašto. Uvijek je pitanje novac, ali ja sam sigurna da nećemo napraviti nešto čime Splićani i obitelj Vidović ne bi bili ponosni. Postojeći i potencijalni fundus Galerije Emanuel Vidović su umjetnička djela koje ocrtavaju Vidovićev slikarski razvoj od početka do kraja stvaranja, te raznovrsni muzeološki materijal. No njegovo djelo ne potiče samo muzej, već i likovnu udrugu Emanuel Vidović, koja je i započela tradiciju stavljanja vijenca. Prisjećamo se prvenstveno sa ovim polaganjem vijenca koje smo mi kao udruga započeli, jer smo bili ponosni što smo dobili to ime našeg velikog hrvatskog i splitskog velikana, a isto tako izložba. Na svakoj svojoj izložbi, na svakoj svojoj manifestaciji, evo imali smo koloniju recimo u parku Emanuela Vidovića. To ćemo uvrstiti do godine i u turistički program i tako da bi promovirali ime našeg velikana. A isto tako, evo, kao što sam rekla malo prije, apelirala bi na profesore povijesti umjetnosti u gimnazijama, jer se više ne uči u drugim stručnim školama, povijest umjetnosti, da vode svoje učenike, da ih obavještavaju, da ih upute i da ih upoznaju sa radom i likom i djelom Emanuela Vidovića. Iz udruge smatraju kako bi se trebalo više pozornosti posvetiti upoznavanju Splićana, ali i njihovih gostiju sa likom i djelom Emanuela Vidovića. Baš sami grad, ovo je muzej i ovo je udruga, ali grad Split bi trebao više možda promovirati svog velikana, jer to je zaslužio svojim likom i djelom, i isto tako to i u promotivne, a i u odgojne svrhe. Pod kraj života naslikao je mrtvu prirodu sa satom, jedno od njegovih najljepših slika. 1. lipnja 1953. umro je stari slikar, a njegove slike ostale su kao podsjetnik mnogih podneblja i mogući prototipovi za mnoge Vidovićeve sljedbenike. I Splićani konačno mogu postati stand-up komičarima barem na jednu večer, kako otkriva nam Antonija Klanac.
U organizaciji Splitskog ogranka Studija smijeha održava se otvoreni mikrofon ili open mic, koji je prilika za svakog da barem na kratko postane stand-up komičar. Svake srijede u 20 sati i 30 minuta u klubu Geto održava se stand-up večeri, a prijaviti se mogu svi zainteresirani. Popričali smo s voditeljima Splitskog ogranka Studija smijeha Tomislavom Primorcem i Josipom Škiljom. Mi bi htjeli da to bude od 18 sati i 30 minuta, međutim, Splitska publika se potrudi da to bude u 9 sati, ali dobro. Pa u principu da, to je otvoreni mikrofon, što znači da se bilo ko može doći prijaviti. Imali smo evo u zadnjih 2 mjeseca 2-3 nova komičara koji su se okušali. Mi uvijek tražimo, želimo potaknuti nekoga da dođe, da nas bude što više, da se i mi osjećamo nekako ugodnije dok to radimo kao neki veliki kolektiv. Tako da kogod se želi okušati u tome i ima strast prema stand-up komediji, neka dođe u Geta, neka se javi meni ili Škilji ili na Fejsu ili u Geta da se želi okušati. Želja im je, kako su nam kazali, povećati broj stand-up komičara u gradu i organizirati zanimljive večeri za publiku željne zabave i smijeha. A ujedno ovo je jedinstvena prilika da duhoviti Splićani i Splićanke ozbiljno zakorače prema hrvatskoj stand-up sceni. Prve 3 srijede su natjecateljske i imamo onda svaki tjedan jednog pobjednika i ukupni pobjednik mjeseca, a 4. srijeda, odnosno zadnja, je rezervirana za gostovanje nekoga iz Studija smijeha, bilo iz Zagreba, bilo iz Bosne i Hercegovine, bilo iz regije, bilo ono, da svaki put dolazi nam profesionalni komičari koji nastupaju tu u zadnju srijedu i pobjednik mjeseca nastupa zajedno s njima. Isto tako pobjednik mjeseca nastupa i u Zagrebu na večerima novog teksta i dobija i novčanu nagradu, znači ono, ima više motiva da se ljudi prijave. Znam da nije lako ono prvi put, ali evo, dolaze na novi i pokazuju da se stvarno to polako širi i ide na bolje. Open mic večeri proizvele su brojne dosadašnje stand-up komičare. Ljepota događaja je što svatko može pod stand-up pravilima igre prijaviti se i dobiti priliku testirati vlastite sposobnosti i potencijale. Sve što je potrebno je nekoliko minuta autorskog materijala i malo hrabrosti. Potrebno je imati nekakvih 5, 6, 7, 8 minuta nekakvog materijala koji nije kopija nečijeg tuđeg, nego vlastiti autorski materijal. I potrebno je imati nekakav smisao za humor, poželjno, iako može i bez toga, ali to će se otkriti na licu mjesta, imali ili nema. Uz dobar tekst bitna je i dobra izvedba. Ako ga ne izvedeš na pravi način, to je isto ono kad neko ne zna ispričati vic. Može biti vrhunski vic, ako ga ti ne znaš ispričati, sve ti je džaba. Tako i ovdje, bitan je dobar tekst, ali bitna je i dobra izvedba. Ako si siguran u sebe, ako si siguran u taj tekst, onda možeš to dobro izvesti. Normalno je bitna povratna reakcija publike, ako te oni prime odmah na prvu, ako se osjećaš opušteno, onda to krene svojim tokom i to bude prava stvar. U stand-upu, kako kažu, najvažnija je reakcija publike, te misle kako novi sudionici imaju taj luksuz, odnosno mogućnosti nastupanja svakog tjedna i trebali bi iskoristiti tu priliku. Želja im je da u publici, ali i na bini, bude različitih generacija, jer smijeh je lijek za sve. Publika je ta koja bira, glavni žir je publika. Svak ko dođe, taj bira pobjednika. Publika ima 2 glasa, tako ako dođe nečiji prijatelj, daće prijatelju, ali daće onome koji je bio najbolji, ili možda je prijatelj bio najbolji, ali uglavnom oni koji su najbolji isplivaju na kraju, baš je zato taj sistem napravljen da svak ima 2 glasa za 2 različita komičara, na kraju se zbroje i eto, pobjednik ovoga se tako bira i zapravo publika je ta koja diktira ono što im se sviđa. Mi tu možemo imati svoja mišljenja, različite ukuse, ali ipak publika je ta koja određuje pobjednike. Prošle godine održala se stand-up radionica Studija smijeha prvi put u Splitu. Voditeljica Marina Orsak, poznata hrvatska stand-up komičarka, svoje 10-godišnje znanje prenijela polaznicima tijekom intenzivne 6-dnevne radionice. Najbolji polaznici dobili su priliku u klubu Quasimodo na prvom splitskom open micu javno pokazati što su naučili. Među njima su upravo bili Tomislav i Josip, koji su danas voditelji Splitskog ogranka. Počeo sam se baviti zato što me to zanimalo kao neka forma izražavanja već od srednje škole. U principu sam se počeo baviti time kad sam saznao da u Zagrebu ima otvoreni mikrofon. Jednom prilikom sam bio u Zagrebu i odlučio se okušati, ako prođe dobro, nastaviti. Eto, prošlo je dobro, pa i dan danas to radim. Početci su bili tako, samo u Zagrebu, putovanje busom do Zagreba, požrtvovno, ali u međuvremenu se malo nešto otvorilo i vamo u Splitu, tako da srećom možemo i tu nešto raditi. Moja stand-up priča je počela prošle godine na prvoj radionici u Splitu 2015. kada je stigla Marina Orsak. Organizirala je tu radionicu, meni je to bilo interesantno, prijavio sam se, bio taj prvi open mic u Splitu i tu sam pobjedio. I onda je to polako krenilo, pozivi u Zagreb, jedan po drugi put, treći, i to se zakotrljalo.
I eto, s vremenom je došlo do toga da se polako počela stvarati scena u Splitu. Nakon druge radionice to je stvarno aktivnije krenilo. Najprije jedan put mjesečno, sad evo, već smo svaki tjedan u Splitu. Za dogodine, nakon ove treće radionice, imamo još i plan da se to pojača, ta splitska scena, na dva puta tjedno plus jedno i gostovanja. To je još u planu. Naravno, ako sudeći po ovim dosadašnjim iskustvima radionica, nadamo se kako će biti dovoljno ljudi. Publike za sad ima. Iskreno, bio sam malo skeptičan u početku, hoće li svaki tjedan biti splitske publike i stvarno iz tjedna u tjedan ljudi dolaze, podržavaju scenu i nekako sve veći gušt nastupat pred splitskom publikom. Započelo je sa stand-up radionicama koje je vodila Marina Orsak prije 2 godine, gdje smo u principu od te prve generacije samo ja i Josip Škiljo izišli kao oni koji će to nastaviti raditi kasnije. Prošle godine, to jest ove godine je bila druga sezona, druge radionice i za koji mjesec dana nam se u prvom mjesecu opet događaju treće radionice po redu i nadamo se da će to izroditi nekih novih komičara koji će nam se pridružiti vam u geta. Večeri u klubu Geto natjecateljskog su karaktera, a najviše pobjeda u ovoj sezoni ima Ante Travizi. Pa, dovedem dosta prijatelja, pa šani se, ma ono, ne znam, u zadnje vrijeme, ne znam, potrudio sam se dosta više pisat, nekako sam sebe više unija u taj tekst i pokušavam biti šta iskreniji, nekako iskrenu emociju prenijeti. I to je zapravo jedini način, ja mislim, bar u ovome nekako stand-upu, biti šta iskreniji i probati nekako neki apsurdan način svoj svijet prikazati ljudima. Pričam stvarima što me živciraju, muško-ženski odnosima, a zapravo uglavnom sve što mi pada na pamet. U svemu nađeš nekako ono glupost. Splitska publika mi je dosta draga jer je kritična. Ako je ovdje prošla baza, proće svugdje. Tako da, na primjer, u Splitu se neke stvari ne smiju, u Zagrebu se smiju na nešto što se ovdje ne smiju, tako da drugčije opet, ali zapravo Split je dosta kritička publika što ono mi pašovi na ruku. Zapravo ovdje mi je i najteže nastupa nekako. No. Doći ti prijatelji pa ćete naš kritikovati, tako da. Splitski stand-up komičari česti su gosti raznih manifestacija, kako javnih, tako i nekih privatnih. Sve je to pokazatelj kako se ova forma sviđa publici. Dođite nam u geta, dođite se s nama nasmijite, uvijek je dobra zajebancija, znači stand-up je smisao da se, ono, da se družimo i da se smijemo kao prijatelji. Tako je i ovdje u geta, prijateljska atmosfera, dobra je šema, dobra je zajebancija, nemojte propustiti. Ako već nemate dovoljno ovoga hrabrosti da se prijavite, makar dođite, dobro se nasmijite s nama. Ja stvarno ono, uživam u svakom trenutku, svaki tjedan jedva čekam, poznao sam dosta dobre ljude, ispunio sam se, puno sam sretniji u životu od kad se ovih bavim. Tako da ono, ako ko neko osjeća ono, poziv za to slobodno, nema šta izgubiti. Hajde se šta loše desi, nema veze, ono, to internet pamti, ocrniće se za cijeli život i to je to. Šalim se, ma neka dođe samo, ono, nema šta izgubiti stvarno. Je, inače znam pričat svašta, ali večera su tu TV kamere pa ću biti malo pristojniji. Prijedlog nedavno da se ulica Bana Jelačića, Trg Bana Jelačića bude Trg Bana Jelačića i doktora Franje Tuđmana. E sad, znaš, to nije toliko problematično, nego kako bi riješili problem što ima samo jedan od njih dvojica ekip na trgu. Onda neke njih dvojica skupa jašu na konjima. Tuđman jaše Jelačića. Nešto od toga. Ali osjetiš ono da si seljak s juga, mi smo ponosni i južnjaci, da smo seljaci. U Sloveniji recimo, čekali smo buš 45 minuti, niko se nije naljutio. Nakon povure prvi znak, ono, pobune, ja lik je napravio. Jedan temperamentni spličanin, ono, pičku gdje ovaj bus, pizdu, materiju. Izlazim u cestu, kada će to pomoći. Dajem svima do znanja, ono, aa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 
najgore. Ovo kad odeš u Zagreb, njima vozači staju na pješačkom. To se u nas ne događa, evo. Svaki put kad odem u Zagreb, mislim da ima magično stopalo. Samo za koračin, ono, promet za Ustav. Kad se navikneš, dođeš nazad, u Split skoro pogineš. Sjećam se, jedan put mi je u Splitu jedan lik, sad bilo je to 2012, ne znam. Rujan. Stane lik, ja ne znam šta se događa. Kao što se prvi gol. Možda on oče na trotovar, ja se pomoćam. Da vidim, ZG tablice. Mi smo nimi pješaci puno bolji, veš. Ja nisam kao pješak da poštujem ono semafor, kao ilaz kao u šahu, znaš, lovac, konj, šta li već ide, ako, znaš, kao ovo. Ja sam kao kralj sada po sredini, ono, svoje. Nedavno me Alex skoro zgazio na skuteru, ono, na pješačkom skuteru.
Prvo smo se pogledali kao sekundu, onda smo obojica pogledali semafor. Nije nego ni tijela, nije znao, niko ne znao zna koju pravu. Dobro, nikom ništa, dobro je. I nedavno sam upisao sam ovaj vozački. Čak na ispitu mi je ono, jedan dida, znači ja stanem njemu na pješačkom, ovo mene pušta. A, izvoli. Trebam te pustiti, neću pas tako da njegovim. Ko će biti pristojniji? Izvoli, ima, ne, ima, insistiram. To kako sam upisao pješački, nisam upisao pješački. Pješački sam već položio, ne. Sad godinu, manje od godinu. Kako sam upisao vozački, skužio sam, truba je zanimljiv koncept. Truba može značiti najrazličitije i najkontradiktornije stvari. Dva kratka zvučna signala, pip pip, to znači, alo, di si? Jedan jako dugi zvučni signal, znači, jeba ti pas, mater, kod je da vozačka. Male razlike, nešto. Mislim da nemaju ljudi puno suosjećanja prema ovima koji polažu. Naš. Ljudi su agresivni u prometu, side na toj trubi. Ja prvi put skrećem u životu livo, neki lik iza mene trubi. Njemu se žuni čekat na idućem raskrižju. Zaobiđe, prođe priko mene. Ko ti je dao vozačku, niko jebate, još sam auto školu. Ljudi su neobjektivni, masu neobjektivni. Svi drugi su luđaci, samo ti ispravno voziš. Vidi ovoga koji kurac svoj radi, komu je dao vozačku. Onda ono, staćemo ovde, ajde letiti, jer svi ima ovde stavu, ali sva četiri bogate. Ostanite s nama, slijede najave događanja za naredni tjedan. U Splitskom Hrvatskom narodnom kazalištu u subotu s početkom 18 sati još uvijek stignete pogledati dramu Luigija Pirandela, Šest lica traži autora u režiji Olje Lozica. Luigi Pirandello, talijanski dramatičar i prozaik te dobitnik Nobelove nagrade za književnost, nije tako čest, ali je zato upečatljiv gost splitske kazališne scene. U ovoj Pirandellovoj drami u kazalište upadaju nenajavljeni, nepozvani, takozvani obični ljudi s neobičnim zahtjevom. Želimo da se na sceni ispriča naša priča. Redateljica Olja Lozica postavlja Šest lica traži autora na scenu HNK Split 15. godina nakon zadnjeg uprizorenja, a u ključnom obratu o stvarnosti fikcije o zbilji kazalištu nesumnjivo će pronaći se mnoge poveznice sa svijetom u kojem živimo. Kada se Gregor sam s jednoga jutra probudio iz nemirnih snova, otkrio je da se u krevetu pretvorio u golemog kukca. To je jedna od najslavnijih rečenica iz svjetske literature, njome započinje znamenita pripovjetka Franca Kafke, pripovjedača njemačkog jezičnog izraza, inače pražanina židovske pripadnosti, a zacijelo i najzagonetnije književne osobnosti 20. stoljeća. Kafkinu preobrazbu u režiji Ivana Plazibata na sceni 55 Splitsko-hrvatskog narodnog kazališta možete pogledati u ponedjeljak 16. siječnja s početkom 18 sati i 55 minuta. Drama Hrvatskog narodnog kazališta Split utorak 17. siječnja s početkom 18 sati i 55 minuta ponovno izvodi dramu Mali bračni zločini na sceni 55 komornoj sceni Splitskog teatra. Predstavu režira Trpimir Jurkić, a u njoj igraju Andreja Mladinić i Mijo Jurišić. Autor ove duo drame, francuski pisac, dramatičar, filozof i filmski redatelj Erik Emanuel Schmidt, priču plete oko dvoje supružnika. Suprug koji zbog udarca u glavu doživi amneziju, vraća se iz bolnice, a njegova supruga pokušava mu pomoći da se sjeti svoga života. No radi li se uistinu amneziji? U toj psihološkoj igri istine i laži supružnici preispituju 15 godina svoga braka, svoje ljubavi ili ono što je od nje ostalo. Schmidt je jedan od najznačajnijih i najizvođenijih francuskih autora u svijetu posljednja dva desetljeća. Njegove drame, koje podjednako hvali publika i kritika, višestruko su nagrađivane najuglednijim francuskim nagradama. Knjige su mu prevedene na 43 jezika, drame se izvode u više od 50 zemalja svijeta. O Malim bračnim zločinima, komadu objavljenom 2004. sam je napisao kako nikada nije shvatio pripada li žanru komedije ili tragedije. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti, pratili ste emisiju Stisak u kojoj smo vas proveli kroz neke od najzanimljivijih tema i kulturnih događanja koja su obilježila tjedan za nama. Ukoliko ste nešto propustili, potražite na našim web stranicama www.mreza.tv ili nam pišite na naše e-mail adrese. Možete nas pronaći na Facebooku i Twitteru. Do idućeg Stiska, lijep pozdrav i ostanite uz Mrežu TV.